Poštovani i dragi slušatelji, radio postaje Mir Međugorje, hvaljen Isus i Marija. I ovog puta svima vama lijep pozdrav i izražavam dobrodošlicu na početak našeg radijskog druženja. Prošlog puta sam kazao kako ćemo čuti nešto što će nam biti i korisno i zanimljivo. I vi ste to tražili. Naime, prije dva mjeseca u našoj emisiji govorio je svećenik Đakovačko-osječke nadbiskupije, velečasni Siniša Paušić. Zatražili ste da još čujemo ovog svećenika. Upravo će tako biti ovoga puta u našoj emisiji. Velečasni Siniša Paušić govorit će nam o škrtosti ili osjećaju za potrebne i za crkvu. Potom ćemo i u drugom dijelu njegovog govora, koje je održao u trodnevnici Svetoga Ante ove godine, čuti što znači upoznati Boga, slušati Boga i njemu služiti, ali u konkretnosti našega života. Sigurno će ovi govori pobuditi ponovno u vama zanimanje, reakcije i nadam se promjene života. Ostanite uz nas i čujmo što je tom prigodom vjernicima govorio velečasni Siniša Paušić. Evo, vašeg propovjednika ovdje tri dana nekako intrigira i o čemu želim da danas razmišljamo jest činjenica da uza svu tu pobožnost, uza sav taj jedan duhovni pokret i jedan duhovni napor, dakle, mi ostajemo nepromijenjeni, mi ostajemo neobraćeni. Kako je to moguće? Kako je moguće štovati Svetog Antuna, a ne htjeti ga nasljedovati? I otkrivamo jednu, dakle, rekli bismo to medicinskim rječnikom, šizofrenu situaciju. Sveti Antun, da, ja ga volim, ja mu se zavjetovao, ja mu postim, idem na utorke, idem na trodnevnicu, idem na blagdan, ali moj život, šta je s mojim životom? Kao da nisam štovatelj Svetog Antuna. Kao da nisam onaj, poput njega, čovjek riječi, čovjek zajedništva s Isusom Kristom. I on je ono, kako sam vam jučer rekao, koga držiš u svojoj ruci, što je blago koje imaš i si zadobio i za koje si se izborio u svom životu. Je li to Isus? Ili netko i nešto drugo, nažalost ovo drugo. Pa, evo, to je nekakav dakle, okvir unutar kojeg bih htio da večeras treći dan trodnevnice razmišljamo. I vidite, kad govorimo o našem kršćanskom i duhovnom životu, nastavit ćemo, jučer smo slavili Presveto Trojstvo, tko je Bog? Bog je ljubav, Bog je milosrđe. Vidite, kad gledamo etimološki, riječ bogatstvo, u korijenu te riječi je Bog. Dakle, bogat je onaj tko ima Boga. Kako rekla Sveta Terezija Avilska, samo Bog dostaje. Dakle, Bog je najveće blago. Ovih dana mi je prišao ne po prvi puta jedan vjernik pa kaže, eto vi svećenici, vi tako uvijek i crkva propovijedate skromnost. Ja ne znam, ali mislim da u Evanđelju nigdje nisam našao u tom smislu materijalnom ili uopće skromnost. Nisam nigdje Isusa čuo da kaže, budite skromni. Ne znam gdje ste to čuli. Pazite, Bog je bogatstvo, Bog je punina, Bog je savršenstvo, Bog je onaj koji je sve i On sve ispunja. I sad zašto je važno, evo jučer nam može, odnosno može nam sad u ovome promišljanju poslužiti jučerašnja svetkovina. Ako je Bog bogat milosrđem, ako je Bog tako ljubio svijet da je dao sina svoga jedinorođenca da ne propane ni jedan koji u njega vjeruje, kako mi možemo onda biti kršćani, katolici, a siromašni? Vidite, kada gledamo onu jučer spomenutu ekonomiju spasenja, Bog se nama, ljudima, izlazi u susret i ne samo to, On nam se daruje. Zašto? Da bi nas učinio bogatima. Zato kaže Isus, tražite najprije kraljevstvo Božje, tražite Boga, sve drugo će vam se nadodati. Tko ima Boga, ima sve. Tko nema Boga, nema ništa. O tom sam govorio prvi dan kad sam rekao, pa radije bih izabrao Hrvatsku nestabilnu, financijski i gospodarski, ali duhovno i moralno jaku,
nego da imamo Hrvatsku, eto, stabilnu, da nam rastu svi ti rejtinzi pred svijetom, a moralno i duhovno nula. Izgubljeni, konfuzija. Zato vidite, draga braćo, temeljni zakon duhovnog života, kojega mnogi ne poznaju, a pogotovo, dakle, ja bih rekao, evo ovdje u našoj Slavoniji i u našoj Hrvatskoj, niti ga ozbiljno shvaćamo. Kaže sveti Pavao danas u prvom čitanju: braćo, tko oskudno sije, oskudno će i žeti. Jedna rečenica, tako jednostavna, tako prosta, tako shvatljiva svima, toliko izrečeno. Evo, to bi bio sažetak čitave moje današnje propovjedi. Tko oskudno sije, oskudno će i žeti. Evo, nama ovdje u Slavoniji to je nešto razumljivo. Ako nisi posijao, ha, nećeš ni žeti. Ako se nisi potrudio, neće biti ništa. E sad vidite, mi obavljamo neke pobožnosti, mi nešto činimo, ali nema plodova. Mi smo siromašni u negativnom smislu. Bog je svojom objavom i onim što je učinio u svom sinu Isusu Kristu svakog čovjeka učinio bogatim. Nema čovjeka koji bi se rodio, a da ga Bog nije ljubio. Nema čovjeka koji bi se rodio na ovom svijetu, a da Bog nije na njega i s njim računao. Ne postoji čovjek na ovom svijetu danas, niti od kad je čovjeka, vijeka i svijeta, da bi on bio slučajno, eto, dogodio se. Pa kad se dogodi i silovanja u ratu, nije slučajno. I ta majka, vi znate, nema pravo ubiti to svoje dijete. Ili već. Dakle, ne postoji slučajno kod Boga. Bog se može poslužiti, odnosno, eto, i silovanjem da može dati nekog sveca, nekog svećenika, nekog biskupa, nekog svetog muža, velikog vrsnog, ne znam, glazbenika, umjetnika, sportaša, političara, kako god. Zato vidite, nema, nitko od nas se ne može opravdati svoju karikaturu kršćanstva što smo mi. Ne možemo se opravdati. Jučer sam ono simbolično, malo onako šaljivo rekao da što mi svećenici radikalnije propovjedamo, vi imate obrambeni stav, pa sam uzeo onu sliku Zlatica, sad je to aktualno, čujem da bake skupljaju moje po župi, pa se sjetio toga. Dakle, mi imamo obrambene mehanizme i mi se opiremo Bogu. Ali, Bog nas nije stvorio da se opiremo, nego da ga prihvatimo. I ko su sveci? To su ljudi koji su se otvorili i predali Bogu. To su ljudi koji su u svojoj slobodnoj volji pred Bogom kapitulirali. I koji su shvatili da sve što jesu imaju je od Boga i da to trebaju Bogu dati. Sjetimo se presvete Bogorodice i svetog Josipa. Reći će netko, to je bio zakon, starozavjetni propis. Ali oni su svoje dijete, svoga sina, jedinorođenca Isusa Krista prikazali Bogu. Vi ćete reći, pa i mi krstimo djecu. Je, koja mater i otac prikazuju svoje dijete Bogu? Kad molimo za duhovna zvanja, kako smo licemjerni? Molimo za komšinog sina, za tamo nekog apstraktnog. Koja mater i otac mole za svoje dijete? Bože, ja ti ga predajem, ti si mi ga dao. Pa samo oni koji su tog svjesni, koliko je takvi, vi znate, gotovo da i nema. Ja ti ga, Bože, predajem, kao majka, kao otac, da bude po tvojoj volji, ako je tvoja volja, nek bude svećenik. Ko to radi? Dakle, vidite, mi, jer oskudno sijemo, oskudno i žanjemo, jer smo škrti, a ne možemo biti bogati u Bogu. Vidite, kad bismo rekli o Bogu, jučer je bila svjetkovna presvetog trojstva, rekao što god smo rekli, više nije nego jest. Ali kad bi onako generalno o Bogu, Bogu Isusa Krista i Bogu Evanđelja, Bog je samo bogatstvo koje se nama ljudima daruje. I pazite kakav je Bog. Dakle, u svakoj svetoj misiji, u cijeloj našoj katoličkoj crkvi i vjeri, ne možemo reći da nam Bog nešto nije dao. Sjetimo se jučerašnjeg drugog čitanja. Bog je tako ljubio svijet, te je dao sina svoga. On je već dao Isusa za nas. On, što više, u svakoj svetoj misi daje svoga sina za mene i za tebe. Kako možeš onda biti
u ruci držat ne znam što, a ne Krista. Kako je moguće idem na pričest, a nema Krista u mom srcu, nema ga u mom braku, nema ga u mojoj obitelji, nema ga u Hrvatskoj. Kako je to moguće? Eto vidite da je moguće. Dakle, negdje imamo neki problem, negdje nam nešto nije jasno. I mi smo Hrvati, hajde slovimo kao katolički narod, nekad smo bili puno bolji do prije jedno 50-60 godina. Reći će netko, pa dobro i doba komunizma i malo smo bili onda ozbiljniji. I uvijek ostaje ono pitanje za crkvu, je li bolje kad nas progone ili kad je sloboda? Ako gledamo Hrvate nas, dok je drug Tito nas tisko i gazio, znalo se šta je šta i ko je ko i nešta je bilo. Evo došla demokracija, ništa. Nula. Gdje su velikani? Gdje su sveci? Gdje su neustrašivi propovjednici, svećenici, biskupi? Pretvorili smo se u jednu duhovnu kaljužu, ne talasat puno, tako. Narod folklora, narod procesija, narod običaja, narod slavne povijesti, a sramotne sadašnjosti. To smo mi Hrvati. To je slika, duhovna slika Hrvata katolika. Jezik sve. Svetišta Marijanski, kaki god hoćeš, Svetog Antunu, sve mi štujemo. Pogledajte naše društvo. Ako laže koza, ne laže rog. Mogu ja reći da sam papa. Nisam, vidite, vi znate, vi, a znam i ja. Dakle, to što mi kažemo, mi smo Hrvati katolici, naše društvo, naši odnosi, naše obitelji, naši brakovi, naše stanje crkve, naroda, društva, politike, ekonomije, govori da smo mi jedan korumpiran narod. Da smo mi po mogućnosti, kaže, kod nas vrijedi deviza u Hrvatskoj, ako ne može pošteno, ako ne može nikak drugačije, onda ćemo pošteno. Mi smo naučili muljati, brljati kako u materijalnom, a onda i u duhovnom. Pa malo varam ženu, pa malo se ispovjedim, malo Svetom Antunu, malo dam i dar za crkvu, pa onda eto to nekak će nešto biti. I onda se čudimo tome što imamo. Kaže dalje ovdje Sveti Pavao, tko sije obilato, obilato će i žeti. Dakle, za Boga možemo reći sve, ali ne možemo reći da je škrt. Bog je samo davanje. E sad vidite, ako smo mi stvoreni na sliku Božju, koja je glavna prepreka duhovnom životu, i ne samo duhovnom životu i kršćanskom, nego našem spasenju? Kad je čovjek škrt. Ja nisam znao da smo mi Slavonci, ili barem vi u ovom istočnom dijelu, ja nisam sreo baš toliko škrtosti u svom životu dok nisam došao na ovaj kraj. Moram priznat sad vam što neće svidjeti. Ljudi, škrto, stisnuto, pa ja sam cijeli život kud god sam išao govorio Slavonija, to je široko srce, široka duša, ko livada i nema tu... Bome, stislo se to ko čvarak. I to ne ovaj vaš okački malo veći nego ono u našoj zapadnoj Slavoniji kad ono ocijede, to je tak tanko, ništa. Tako je naše katoličko srce. Nemamo. Evo gledajte medije. Oni prikazuju jasno ono što im đavo servira, oni su u službi đavla u prvoj liniji. Gledajte, problem crkve. Katoliče ima za vraga, ima za sebe, ima za svoj tur, ima za jesti, ima za piti, za DigiTV, MaxTV, auto, puše, piju, mobiteli, tele, sve imaju. Jel treba dati za crkvu neko lukno, nesretno, od 100-150 kuna? Aj joj, pa kako ćemo to? I ona mi dođe, kaže, he velečasnik sam i to riješila, kao da je dala kuću majke ti. Dakle, gledajte to koliko nas je đavao prevario. Kad treba za sve, ne pitam koliko košta, što više volim se i pokazati. Kad idem u crkvu, gledamo po novčaniku, pa tam puno mi 50 tražim, ono od 5 lipa, od lipu, to što mi smeta, što ne mogu nigdje, pa to ćemo dati u crkvu. Ko oskudno sije, oskudno će i žeti. To materijalno o kojem sada govorim, to je odraz samo nutrine. Znate, još ćemo nekako koju kunu dati, ali kad treba dati svoje vrijeme, kad treba dati svoje talente, kad treba dati sebe,
Da me krivo ne shvati zbor, evo oni su mi tu prvi. Pogledajte, to su, ako se ne varam, nisam fokusirao, ali uglavnom, gospođe, neću vas sad povrijediti, ali skoro u trećoj dobi. A gdje ste vi ostali? Gdje su naši mladi? Pa sigurno tu ima još zapjevat vas pola. Neće ljudi. Govorim iz iskustva župnika. Treba čitat, neće niko. Treba pjevat, neće niko. Treba nešto očistit, neće ni to. Treba nešto radit, neće katolici. Ništa, nije, oni ne mogu ništa. E, jel kaki đavo došao u selo, jel kaka pijanka, cajka, jel kaka radodajka, jel nešto ovako, odoše, ne moraš i ni zvat, odoše. Stavi još 200-300 eura i pita jel dosta kad ide vračaru ili vračari. A kad dođe kod župnika, onda, joj, časni, nemamo mi, da Bog da i ne imao nikad. I neš nikad ni imat. Pa nećeš imat kad oskudno siješ. Dakle, to je samo jedna razina materijalno, ali to odražava nutrinu. Dugo nisam sreo katolika koji ljubi Boga, koji ljubi crkvu, kojem nije ništa teško. Stalno nešto kukamo, pa nemamo, pa nismo, pa joj, ajoj. Ja takima kažem zadnjim da Bog da nikad ni ne imao. Ako nemaš. Ali zanimljivo je to. Kad idem na blagoslov kuć, pa tu ljudi normalno žive, niko nema, sad ne znam koliko, ali normalno, svi imaju to, taj internet, Max TV, Digi TV, satelitsku, tablet, laptop, onda ono, ona sam rekao tablet, laptop, mobitela, sad zamislite djece gdje ima troje, četvero, i to sve košta mjesečno, ne znam, pa TV plaćamo 85 kuna, tobože hrvatsku televiziju, pa kad se to nakupi, ja znam mojima reći, pa više za WC papir date na mjesečnoj razini nego koliko date za crkvu. I kad idu u crkvu, ko da izmija u novčaniku, lipicu, 2, 3, 5, 20, i šta ćeš ti s tim? A vidite, to je odraz naše unutarnjeg siromaštva, naše skučenosti i znak da nema Boga u nama. Onaj koji ljubi, onaj koji vjeruje. Vidite, sveti Antun, ko su bili sveci? Ljudi koji su se do kraja predali Bogu. Zašto mi možemo slaviti svetog Antuna, biti nikak i osrednji katolici i Hrvati? Jer je to nama onako običaj, tradicija, folklor. Da, sveti Antun, divim se ja njemu, ali ne, ja sam ipak, ne mogu ja sad biti sveta. Kak ću ja biti? Pa nisam ja, ja sam obična. Evi što će te upropastiti što si obična? Bog nikog nije stvorio i pozvao na ovaj svijet da bude osrednji. Bog je svakog od nas stvorio da budemo veliki, da budemo sveti. Nastavlja dalje sveti Pavao. Pazite ovo sada. Svatko neka dade kako je srcem odlučio. Ne sa žalošću ili nasilu, jer Bog ljubi vesela darivatelja. Nadam se da nitko nije pomislio kako sad govorim da trebate davati više novaca u svojim župama i u crkvi. Samo po ovom pravilu, kako si srcem odlučio, ne sa žalošću i ne nasilu. Mene frustrira kao svećenika i župnika kad mi dođu, evo danas mi pričaju zvonari, krenuli skupljati zvonarinu, i dođe jedna, kaže, eto sad nam je bio veterinar, sad vi još sam nek neko dođe. Pa kakav je to doček? Katolkinja. U crkvu nije primirisala. A da ti muž umre ili ne znam šta, kad sveće je dočeka čisto i ne pita se ona šta, sve je čeka. I ne može dati 50 kuna, 70 kuna za... Pa šu, ne, naši narod nema ni osjećaj. Znači, čim za crkvu daje, ko da đavo u njem se buni. Ne, puno je, nemamo. Ali dođe neko drugi, kaže Isus, mene koji sam vam govorio ne slušate i ne primate, a dođe li netko u svoje ime, njega ćete primiti. Evo, to je ono što žalosti, ali to je ono što, gdje svi padamo, draga braćo. Mi moramo shvatiti što se događa u svetoj misiji. Bog nam se sav daruje, u riječi, u tijelu i krvi, do kraja. Ono što smo jučer čuli, Bog sina svoga predaje za mene i za tebe. Pazite, daje sina svoja, daje sebe. A šta ti daješ u ovoj svetoj misiji? Dao si svoje vrijeme, daćeš milostinje, a hoćeš li dati svoje srce Bogu? Hoćeš li dati Bogu svoju slobodnu volju? Hoćeš li predat Bogu svoj život? Hoćeš li predat Bogu svoje planove, svoje strahove, svoje nesigurnosti? Nećeš. I zato ćeš dotići s ove misije kakvi si došao. Eto vidite, to je glavni problem naše kršćanske jalovosti. A pazite ovo dalje kaže.
a Bog vas može obilato obdariti svakovrsnim darom, da u svemu svakda imate dovoljno zase i izobilno za svako dobro djelo. To je naš Bog. On kad daje, daje da imaš ti i da možeš činiti dobra djela. Da možeš i drugom dati. I ne bi nam trebale pučke kuhinje, ni karitasi na lokalnoj razini. Kad bismo znali raspodijeliti, kad bismo imali srca jedni za druge. Da ne govorim na globalnoj razini, kako je moguće da ljudi danas, ne znam, negdje sam neki dan pročitao, koliko tisuća djece dnevno umire od žeđi. Pa koliko stotina tisuća djece dnevno od gladi. A mi, koliko mi bacamo u Hrvatskoj? Koliko se kod nas hrane baci? Samo u Hrvatskoj. A zamislite Amerika. Zar nije pitanje gladi u svijetu pitanje zapravo naše ljudske škrtosti i nezainteresiranosti? Neka ja imam. A šta me briga za komšiju? Pa bar u Slavoniji. Pa ko može i ko smije oskudijevati? E, ali problem je što danas niko neće ni raditi. Znate, a kaže šta će raditi u Bašći? Isplati se, odeš tamo u trgovinu, kupiš za kunu krumpir, ko bi ga sadio? Ko zna, nema veze što je on tamo iz Kazahstana, ali eto. Evo, to je to. Vidite, to što vidimo na našem vanjskom području, to je odraz naše nutrine. Ponavljam još jednom, Bog ti je dao sve. I u crkvi svojoj dao ti je sve. I u 7 svetih sakramenata dao ti je samoga sebe i svega sebe. Zašto? Da ti ne bi bio neki, nego da bi bio netko, da bi bio, dakle, Bogom bogat. E vidite, i onda takvi ljudi, to su sve, to je sveti Antun. Čovjek koji je sebe predao Bogu. Vi često puta znate vjernici naći 100 mana nama svećenicima. Ali ja znam ovim župljanima povremeno reći, ljudi, možete vi reći o meni šta god hoćete. Ja sam jedini u ovoj crkvi, u ovom selu, svoj život dao za Boga. Šta ste vi spremni dati za Boga? Evo sad će u četvrtak Tijelovo. Kako katolici rade? Ajmo svi na jutarnju misu, nećemo valjda ići na Tijelovsku procesiju, pa to će trajati 2 sata. Ajmo mi na onu bržu misu. Ili kažu, ima tu u gradu neki župa gdje je najkraća misa, pa kažemo, idemo tamo, tam ćemo biti za čas gotovi, idemo na korzo na kavu. I očekuješ da ćeš duhovno nešta. Šta ćeš? Ništa. Promašaj. Jalovo duhovno. Vidite, kaže, to je to, kakvim srcem ulazim, kako ulazim u svaku svetu misu, kako se odnosim prema Bogu, prema čovjeku, prema životu. Zato, draga braćo, krajnje je vrijeme da se odreknemo svake škrtosti. Da škrtost znači zatvorenost i za Boga i za čovjeka. Škrtost znači ja sam bitan, meni treba, ja, moje zdravlje, moja budućnost, samo na, ja. I to je ono što nas odvaja od Boga. To je ono što, i ako idemo na misu, a takvi smo, to je ono što nas čini, koči nas da ne možemo, ne samo biti sveti, ne možemo rasti u duhovnom životu. Zato, ako se divimo svetom Antunu, ako ga štujemo, pa pogledajmo, on je dao sebe za Krista, za evanđelje. Pa i ako hoćete, kad god imate prigovor i amandman na nas svećenike, makar smo i mi djeca svog doba, svojih roditelja i svog naroda. Ali, pazite, taj svećenik kakvi god da je, odrekao se i braka, i obitelji, i roditelja, i kuće, i svega se odrekao da bi sjedio tamo negdje u nekom župnom uredu i čekao hoće li ko doći ili neće doći. Dakle, već je se odrekao sebe, pa poštuj to. Poštuj to i nek ti to bude poticaj šta sam ja spreman učiniti. U našoj nadbiskupiji od 160 župa, 60 ne mogu se same financirati, dakle nema dovoljno, i onda biskupija tu uskače. Ali zar je moguće da jedna župa ne može hraniti jednog svećenika? I onda kad oni neki pripametni dođu, pa zašto se vi velečasni žene ženite? Ja njima kažem onda, pa ne možete ni mene hraniti, a zamisli da imam ženu i 6 djece. Pa šta bi to bilo? Ko bi to prehranio? Onda bi ja morao neku firmu otvoriti usput da mogu raniti to sve. Dakle, vidite, sve je to prozirno. Sve se to đavolske i svjetske logike. Ali je moguće da 2, 3, 5 tisuća ljudi ne može hraniti jednog župnika? Jel nije sramota da jedan svećenik ide sa sela na pijacu kup 3 luka, 2 krumpira? Pa je.
to su Hrvati, to su Slavonci, to su katolici, nije ih sram. Kad me vide još na pijaci, umjesto da se sakrije, pa nisu velečasni, uvijek. Uvijek. Što želim reći? To je materijalno, to razumijete. A šta je tek duhovno? Ne smijemo biti takvi jer smo se zatvorili, ne može nam ni Bog pomoći. Dobro, i zaključujem prvo čitanje, kaže ovdje kakav je Bog. Kaže, onaj koji pribavlja sjeme sijaču i kruh za jelo, pribavit će i umnožiti sjeme vaše i povećati plodove pravednosti vaše. Dakle, ne boj se dati sebe, dati od sebe, dati svoje vrijeme, ne boj se uključiti u nešto. Mi samo gledamo kad nam treba i koliko nam treba. I crkvu doživljavamo kao servis, ali crkva je majka, crkva je obitelj, crkva je zapravo naš kuća Božja. Koliko se dajem u crkvu, koliko doživljam crkvu kao nešto moje, ma to je moja župa, to je moj župnik, to je moja crkva, to je moja vjera. Šta će meni neki tamo jugonostalgičari govoriti o crkvi? Ma ja znam, ja to je moje, ne dam na mog župnika, ne dam na moju vjeru. A ne, mama bace mediji kosta, vi skočite, svi. Je, evo vidjeli ste primjer kad je bilo u Gradištu. Digao se đavo sa dna pakla. Čovjek ništa nije napravio, krivo, ni protiv nauka crkve, na koncu 45 godina je župnik. Ali se digle sve. Neki dan mi dođe jedan moj župljanin nešto prijaviti, a slučajno sam vidio na fejsu nje. Ja kažem, pa šta tvoja žena ima komentira župnika u Gradištu? Ona se jadna ispjenila se, đavo u njoj, nije ona svjesna. Pa šta s ti imaš, miješaš u drugom selu? Ne znaš ni šta je bilo, ali eto to bož ona nešta je htjela reći. I pjeni se po svim portalima, očito ima viška vremena. Eto to su Hrvati katolici. Draga braćo, onda današnje evanđelje donosi nam Isus tri bitne, ajde da kažemo, aktivnosti ili sastavnice kršćanskog života. Uvijek me fascinira raspored i uvijek ga naglašavam, raspored pred Bogom. Što je ta duhovna valuta kojom mi dolazimo pred Boga? I vi bi prvo rekli pobožnost, molitva, ići na misu. Što je prvo što pred Bogom vrijedi? To smo čuli neki dan u knjizi Tobinoj. Kaže Isus, prvo načelno stav, pazite da svoje pravednosti ne činite pred ljudima da vas oni vide. Pa ne primam župnika na blagoslov zato zbog komšije, makar 80% to prima. Kad ne bi nikog bilo vani, kad bi išao pojedinačno, ne bi niko primio. Šta će nam? Ali eto ide niz ulicu, pa kak ćeš ga sad ne primit? Da ljudi kažu. Pa idemo Svetom Antunu, šta ćemo sad? Pa to je običaj. I tako dalje. Dakle, ne činit ništa da me ljudi vide. Pa onda gledajte kad ljudi dođu u crkvu, pa onda ima oni moli krunicu da ga cijela crkva sluša, sve nešta šuška, mrmlja, brlja, pa mora se ono, da svi vide da on moli. No, pusti to. Jel ti moliš zbog Boga ili zbog ljudi? I, dakle, ono što Isus kaže, kad dijeliš milosti, ne trubi pred sobom, nemoj govoriti, eto, dao sam. Kod nas je u župama i crkvama ovdje u Slavoniji običaj da se čita ono koji koliko dao. I onda imate, s jedne strane onako praktično, budimo iskreni, pa kad se čita vide ljudi da neko je nešto dao, pa malo da osjete da bi oni mogli i trebali doprinijeti. To je prvo praktično. A onda ima ljudi koji ne žele da se čita, takvi su rijetki. A ima oni koji kažu, e, oni daju dar pred Uskrs ili kad bude puno ljudi, da puno ljudi čuje kako je on dao 100 kuna za crkvu. Vidite, to je ta naša, pa eto da drugi vide, pa ne dajem radi drugih, dajem radi Boga. Bog zna, pusti ljude. Dakle, vidite, na prvom mjestu pred Bogom je milostinja. Milostinja pokriva mnoštvo grijeha. Milostinja, dakle, pred Bogom nas čisti i milostinjom, dakle, pred Bogom činimo, dakle, jedno blago pred Bogom. Ne molitva, milostinja. E sad pitajte se svaki od vas, kad si zadnji put dao milostinju, ne ovo u crkvi, to si dužan dat i participirati u životu svoje zajednice. Kad si dao milostinju, evo, nekom pred vratima crkve, dobro, i tu ima svega i mi ćemo reći ima profesionalaca, ima ovog, ima onog. Ali evo, imate u susjedstvu neku baku, kad si odneo nekom drva na cijepo, ponudio se nekoj baki koja nema nikog, jel vam treba šta iz trgovi, to su djela milosrđa. I to je ono što pred Bogom vrijedi i što briše mnoštvo grijeha. I to ne čini da me drugi vide. Ne mora niko znat.
Pa evo, mnogi od vas, vjerujem, imate istu situaciju, mi to znamo, svećenici. Kaže, obiđem tatu. Pa ne treba tati to što ćeš ti starom donijeti mu nešta, on želi imati svoje dijete i popričati s njim. Nema, jučer sam bio posjetio moju baku koja, eto, živi tamo, sve tamo, dakle, blizu mojih i sve, ima dve kuće oko nje. Ona nikome ne obiđe, a živi tamo. A starim ljudima ne treba pomoć, njima treba neko sjedne s njima 15-20 minuta da ih popriča i da se oni osjete da su živi. Eto, kad si to učinio, dijelo milosrđa, ne moraš dati novce, svoje vrijeme. Daj neke svoje šta imaš, talente, neko radi ovdje, pa pomozi nekom, pa ko radi u bolnici, pa pomozi nekom. Dakle, to su dijela milosrđa i to Bog traži od nas. A ko će dati? Vidite, to je opet ta logika ili psihologija. Daje onaj koji je svjestan da ima. A mi stalno kukamo, nemamo helikopter. Nemamo kod, jedino Todorić ima. I svi mi htjeli imati kod Todorić. I onda stalno nemamo. Ma nije baš da nemamo. Imamo mi. Samo nemamo mi koliko bi mi htjeli, hvala Bogu da nemamo, vaki smo naopak i bez novaca puno, a zamislite kakvi bi mi naopak narod bili da imamo puno novaca. Bože, sačuvaj, morao bi pušku nosati čovjek u džepu i vi ženske u torbi, jer bi to stalo neko, to sve naopako bi bilo. Drugo, kaže, kad molite ne budite kao licemjeri. Vole molit stojeći u sinagogama, na raskršćima ulica, u dvorištu Svetog Antuna, na cesti, vamo, tamo. Ne, kaže, zavuci se u svoju sobu, zatvori vrata, otac tvoj vidi u skrovitosti. Dakle, vidite, Bog se ne da prevariti. I Boga ne zanima šta kažu ljudi. I Bog nije taktičar. Boga zanima tvoje srce, tvoja nutrina. I ponavljam ovaj redoslijed. Milostinja, na drugom mjestu molitva, na trećem mjestu post. Evo, s tim bih nekako zaključio ovaj dio propovjedi u kojem smo, evo, tumačili to jedno, dakle, taj jedan naš krivi stav pred Bogom. Poštovani slušatelji, ovo je program radiopostaje Mir Međugorje, pratite emisiju Agape. Slušamo velečasnog Sinišu Paušića, pa poslušajmo što je još poručio nama, to znači svima koji slušaju. I sada, evo, u drugom dijelu ove propovjedi želim reći, rekao sam već na početku i tu ćemo sad još samo malo ovo razraditi, zašto sam sve ovo govorio. Vidite, sveci, svi smo pozvani na svetost, svi smo pozvani biti veliki, svi smo pozvani, svaki je neprocjenjiv, dragocijen. Sveti Antun u svoje doba, ali ti i ja ovdje i sada danas pozvani smo biti sveti, a biti svet znači savršen. I sve što nam treba da bi bili sveti, Bog je dao u svojoj svetoj crkvi. I mi ćemo reći, evo, i to je činjenica, dakle, mi idemo na misu, mi se ovdje koji ste, svi ste više manje duhovna elita, bolji od vas nema. Redovito se ispovjedate, pričešćujete, trudite se, kako volimo to reći, živjeti. Ali gdje su, braćo, plodovi? Gdje su plodovi? Naš hrvatski narod u doba komunizma, onako promatran iz Europe, mi smo bili narod mučenički. Sjetite se, drug Tito i njegova Jovanka i kompanija, preko 600 mučenika, svećenika, redovnika, redovnica. Deseci tisuća ljudi pobijeni, još dan danas niko nema interes iskopati te jazovke i rupe i da se ta grobišta više jednom zakopaju, detektiraju žrtve i da zatvorimo tu povijesnu. Dakle, naš narod je imao mučeničku povijest, ali ko smo mi danas? Gledajte, preteći će nas Rumunjska, preteći će nas Bugarska. Naš glavni problem pred svijetom, ja, ovo nije sad ružno, to je naša činjenica, naš je problem korupcija, mito, pokvarenost, lijenost. I sad nam još toliko stotina tisuća ljudi ošlo iz Hrvatske. Dakle, vidite, kakvi smo, mi bježimo, brod tone, bježi, idemo u Europu. E, i šta će ostati? Razvalina velika. Draga braćo, sveci su oni koji nam danas trebaju. Ni ova opcija politička, ni ona. Neće nam pomoći ni Europa, ni NATO. Nama može pomoći samo dragi Bog. A Bog želi pomoći ovom narodu, evo uzmimo ovaj naš vinkovački kraj po vama. Nema Bog drugih ruku, nema drugih nogu, nema on koga drugog sada uzet nego tebe i mene. A kakvi smo mi? Evo o tom vam govorim već
pola sata. Kakvi smo mi? E sada, još moram jednu važnu temu reći, jer to je evo aktualno. Vidite, kažemo sveci. A u svecima postoje, među svecima postoje i mučenici. Ko su mučenici? Oni koji su svoj život dali da sačuvaju svoju vjeru. E vidite, to nama danas treba u Hrvatskoj. Pa kad gledamo i generalno na globalnoj razini svjetskoj, umro Ivan Pavao II, umrla majka Terezija i to su bila neka dva sveca, ajde recimo našeg doba. Ko je danas taj neki koji bi nam bio poticaj, nada i ohrabrenje? Nađite mi ga. Na svjetskoj razini. Dajte jednog, nema ga. Dajte u Hrvatskoj, još manje. Ali što se događa? Jedna, postoji očito djelovanje Duha Svetog u ovom našem vremenu. Vidite, mučenici su oni koji su spremni dati sebe za Krista. To je najsnažnije svjedočanstvo. Nažalost, toga nema u Hrvatskoj. Ali želim ukazati i progovoriti onima o kojima se mnogi, nažalost, i biskupi Europe, i svećenici, a i vjernici, kak će oni, ak neće biskupi, šute. Braća naša na istoku, braća naša u Siriji, braća naša u Egiptu, na istoku, u Kini. Ovih dana čitam taj u miru kardinal Hong Konga. Pazite, u Kini, tamo vlada neka komunistička partija. Vi znate da u Kini postoje dvije katoličke crkve. Ono što je drug Tito htio pa mu nije uspjelo u Hrvatskoj. Postoji crkva koju država kao priznaje i gura, to su biskupi koji su politički kompromitirani, koje je, dakle, na pritisak vlade crkva imenovala. I postoje biskupi u katakombama. Dakle, crkva u podzemlju, to su zapravo biskupi pravi, koji su, dakle, odani Vatikanu. I kaže tamo taj kardinal, neki dan čitam, šta su radili ti Kinezi njima. Kaže, u velikom tjednu su morali ići na neka predavanja politička, vi koji ste bili u JNA pa se sjećate ta glupa predavanja. Eto, biskupi su morali cijeli dan biti na predavanju da ne bi slučajno mogli služiti sveta otajstva i biti sa svojim vjernicima. Evo, samo uzmite Kinu, tamo je crkva zabranjena. Prije dva tjedna ste čuli u Egiptu, imate predivno svjedočanstvo mučenika, u dvoje preživjelo, jedna curica 3 godine i jedna žena kojoj su pred očima ubili ne znam koliko djece. Dakle, pun autobus mladi kršćana, išli su jedan samostan u Egiptu, ušli su ti isilovci. I pazite što želim reći. Pušku na čelo, odreci se Krista, prizna islam. Nijedan nije priznao. Znate što je zanimljivo? To su obični ljudi. I sad, ako to malo uguglate tamo na YouTube-u, vidjet ćete svjedočanstvo tih ljudi. Pa evo sad se ježim dok to govori. Curica 3 godine govori da ona vjeruje Isusa Krista. Gdje je ta vjera u hrvatskom narodu? Zar nam treba neki diktator? Zar nam treba rat i poplava da budemo ljudi i katolici? Naša vjera je nula. Naša vjera je jalova. Mi smo katolici samo na jeziku. A dijela naša govore nešto drugo. I zato, evo, mi svećenici nemamo druge i bili bismo dezerteri koji bježe usred bitke kad bismo sad šutjeli i govorili vam, pa vi ste divni, vi ste krasni. Mi ne valjamo ništa. Ne valjamo. A ne da ja to kažem, pa to govori vaš život, naš život. Mi svećenici, evo sam rekao neki dan, doktor znanosti, morala, profesor, kaže bit ću bolji katolik ako... Ko je tu lud? Vidite, dok crkva na istoku mučena, proganjana, ali vjera snažna. Još jedan primjer želim navesti. Ove godine na Cvjetnicu u 2 crkve su kršćanske bacili bombu. A prošle godine u Libiji, možda ste i to čuli, 22 muškarca, muževi, gastarbajteri iz Egipta, kršćani, pravoslavci, ti su ih isilovci isto tako tamo zaklali na obalama Libije. I jako, imali ste čak jedno vrijeme video bio na YouTube-u. Dakle, to su muškarci u rasponu 20 do 30 godina. Ponavljam, gastarbajteri išli trbuhom za kruhom. To nisu ni vjeroučitelji, ni časne sestre, ni svećenici, ni teolozi. Obični muškići, kaki, eto ovdje ima 5-6 večeras, jer su sve drugo žene. I šta se dogodilo? Svakog od njih, iza svakog od njih stoji taj Taliban, jedan sa mačem. I prije što su ih zaklali, hoćeš li se odreći Krista i Evanđelja? Pazi, ima ženu i djecu. Došao u tuđu zemlju.
Ni jedan se nije odrekao. Kaže, kad su i poklali, da je krv u tom zaljevu, cijeli zaljev bio krvav. Draga braćo, to je Duh Sveti koji govori meni i tebi. Danas, sada dok mi ovdje ovako samozadovoljno se okupljamo, negdje je netko proganjan zbog vjere u Krista. Koliko smo puta čuli, ali vidite, kad našim medijima upravlja đavao, u pozadini i konačnici. Neće nikad reći, ali znam ljude, naše policajce koji su i danas na ovim našim granicama i noćima tamo provode, kaže, kako su katolike, kršćane, bježeći ti tamo od kud su već bježali, kaže, kad prelaze morem, izbace iz čamca katolike, kršćane. O tom niko ne govori. Pa sjetite se kad je bilo prošle godine 13. utoraka, citirao sam vam onog biskupa tamo iz, čini mi se, Sirije, koji vapije svojim braći biskupima u Europi, ljudi, probudite se, progone nas, ubijaju nas, ruše korijene kršćanstva tamo u Siriji, to su vam zajednice od svetog apostola Tome, to su zajednice iz apostolskih vremena, male, ali sa 2000 godina tradicije, ruše se sam, ruši se, briše se iz sa lica zemlje prisutnost Krista i Kristovi. I vidite, zašto s ovim želim završiti? Želim da se svaki od vas naježi dok ovo govorim, kao što sam se ja naježio kad pomislim na ona 22 zaklana, na ove pobijene u tome kamionu. Niko se nije odrekao Krista. Zamislite vi sad koje ste majke, da tvoje dijete držiš u naručju i neko ti kaže, hoćeš se odreći Krista ili ću te ubiti. Pa prva bi mama Hrvatica rekla, ma daj, bit ćemo mi vragu, služ sam, nemoj mi dirati dijete. E, to je naša nevjera. To je naša vjera kao folklor. Ma svejedno je, pa šta? Jer mi i onako se sami odričemo Krista. Mi sami rušimo svoju crkvu. Mi gazimo crkvu. I nama više nisu neprijatelji. Bolje je za nas da je neprijatelj izvan crkve. Onda mi zbijemo redove. Danas je neprijatelj u crkvi, u mlakim svećenicima i pastirima, u narodu bljutavom i nikakom koji malo ide hođi, malo vragu, malo u crkvu, malo laže, malo krade, malo se moli, malo posti i sve malo. E vidite, to nam nedostaje. Pa evo neka ova tri dana našeg susreta u zajedništvu sa svetim Antunom, njemu na čast, iz pobožnosti prema njemu, budu dani istinskog preispitivanja naše vjere. Kome ja to služim? Čiji sam ja? Kome pripadam? U koga vjerujem? Koji su plodovi mog života? Što moj život nekome govori? Koja je moda i trendovi koje želim pratiti i živjeti? Što mi je važno? Što kaže televizija ili što kaže svećenik evanđelj? Što kaže crkva ili... Evo vidjeli ste, opet ću navesti taj primjer, nadam se da će poslužiti hrvatskim biskupima za buđenje. Znate, nekad imam dojam da naši hrvatski biskupi misle da stvarno u Hrvatskoj 90% katolika. Evo primjer, zadnji izbori u Sisku, tamo je nekakva partizanka gradonačelnica doslovno. Dakle, ljude, pričao sam s biskupom, ako sam neko nešta, dakle, po zakonu i po ugovorima sa Svetom Stolicom, ona mora dopustiti vjerski odgoj u vrtićima, ništa ne da. Ljudi dobivaju otkaz zbog vjere. U Sisku, u Hrvatskoj 21. stoljeću. I u drugom krugu izbora biskup kaže, ljudi, moji vjernici, nemojte glasati, to je sve rekao konkretno. I ona prošla sa 65%. To su Hrvati katolici. I kad biskupi govore, oni sve kontra rade. To je naša stvarnost. I nas nema 90%, nas možda ima 15%. A i među ti 15 ima Bog sačuvaj svega. To smo mi koji idemo u crkvu. Dakle, vidite, draga braćo, nama kao narodu i nama kao crkvi treba buđenje, treba nam obraćenje, treba nam promjena života, treba nam zaokret, ne politički. Vidite, u politici se sve može dogoditi. Da je neko rekao da će HNS i HDZ prije par godina, pa ko bi to povjerao? Evo vidite, i sad još to jako simpatično djeluje. A oni prvo traže, nisu tražili eko, dajte nam ministarstvo gospodarstva, dajte vi nama školstvo. Kaže da mi unesemo evropske vrijednosti. Koje su to evropske vrijednosti? Mama A i tata B, odnosno roditelja A i B. Vidite, indoktrinacija, preodgoj hrvatske djece i našeg naroda i naše budućnosti. Mi šutimo. Šute biskupi, šute svećenici, šuti narod. Mi brojimo kunice, nemamo, neš ni imat.
Gdje je taj duh Božji u nama? Gdje su proroci? Gdje su propovjednici? Gdje su pastiri? Gdje su te duhovne obnove i jedan duhovni pokret i preokret u našem narodu da se trgnemo i kažemo dosta je toga? Pa nemate ni jedan narod na svijetu koji toliko, dakle, ne voli svoju državu, koji je toliko autodestruktivan. I doista ono što su rekli za nas u povijesti, mi smo dobri sluge, a nikakvi gospodari, jer nemamo duhovni identitet. Jer smo, nažalost, imamo ga, ali ga ne živimo. Mi se sramimo svoje vjere. Mi se sramimo svog identiteta, svoje povijesti. I zato, evo, volio bi da ova trodnevna duhovna obnova i priprava za blagdan Svetog Antuna bude prilika da se stvarno zapitamo, da ne odete sad kući i kažete onaj manijak svašta rekao, idem ja dalje po svom. Nego zapitaj se, evo dokaži, ako sam išta krivo rekao, kako Isus kaže, ako sam krivo rekao, dokaži da je krivo. Ako nije krivo, kako možeš to čuti i ne promijeniti se? Kako možeš to čuti i barem ne poželjeti se promijeniti? Kako možeš, eto, znati istinu, znati što vodi u raj, a ti dalje ići on u pakao? Kako je to moguće? I mi koji smo župnici i samo, mi gledajte, svaki dan, svaku nedjelju to govori što nam, i oni svi slušaju i svi odoše k vragu. Nema tu. Kad gledate jednu župu, moja župa 1000 obitelj. Ja nemam 3 obitelji da se može osloniti. Ima to nakon, ali kad sad treba nešto zapet, a zamislite ovo da ti stavi pušku na čelo, ko će sad za Boga? Nema tak, niko nema. I na kraju ispadne da je u selu samo župni katolik ili u župi, pa to je tragično. A i on isto jadan kad vidi kakvi narod, pa šta će i on sebi nađe opravdanje, pa nema smisla, pa se malo zaštiti, pa se počne baviti hobijem, pa ide u planinarenje, biciklarenje, ribarenje, lovarenje, i onda se izgubi on i onda kaže idem izići iz crkve, bolje ne da. To je to. Ako je narod mlak, pa to i nas vuče. Ako vi, vaša, ako vjera u vama nije jaka i snažna, pa to i mene vuče kao svećenika, pa nema smisla što radim. Ma ajde, bolje se baviti, ne znam, pčelama. E, vidite, ali tako i obrnuto. Ako je svećenik mlak, i narod će biti još mlači. Zato molimo za svećenike. Danas nam više nego išta treba svetih pastira. Treba nam svetih Antuna u svakom gradu po jedan. To bi jedino izvuklo nas Hrvate iz ovog stanja mrtvila i duhovne jalovosti, iz propasti u koju srljamo. Evo, nema neko da vam kaže iskreno, ljudi, mi propadamo. Svi to nešto umataju. Hajde političari, oni mute. Ali kako svećenik može, kako svećenik, s kojim pravom svećenik može šutjeti? Zar nije to onda dezertiranje? Kako pastir može svoje stado ne upozoriti na vuka? Kaže Isus za takve, to nisu onda pastiri, to su najamnici. A pastir ima štap. Uzmi štap i mlatni vuka po glavi. Ne boj se, pa to ti je poslanje. Zato nemojte očekivati od nas da budemo mlaki, dobri, divni, krasni. Naši večasi super, oni zapali misu cigaru poslije mise. On s nama ide u lov. Još bilo najbolje kad bi opsovao Boga, onda bi rekli, taj pravi svećenik, sve zna s nama. Ode u propast i on i vi. Ali kad je župnik drugačiji od naroda, onda kažu, on nije normalan. Pa je, hvala Bogu, i ne smijemo biti normalni. Pa i ne smijemo biti kao ovaj svijet. Nama mjerilo nije svijet, nego Krist. Naša mjera nije, dakle, moda ovog svijeta, nego evanđelje i kraljevstvo Božje. Pa evo, draga braćo, na koncu ovog našeg trodnevnog hoda ususret Svetome Antunu, molim da stvarno otvorite svoja srca, da se predate i prepustite Bogu i da nikad ne budete licemjerni sami sebi. Lako ćemo drugima lagati, ali kad čovjek laže samom sebi, tom ni Bog ne može pomoći. Priznaj si, čovječe, mlak sam, nisam dobar, nisam svet. Nisam onakav kakvim me ti, Bože, želiš, a sve si mi dao da budem svet. Pa u čemu je problem? Zapitaj se, raspitaj se, poradi na sebi, raskopaj svoj život, stavi stvari ako treba na papir i onda vidi u čemu je problem i kreni naprijed. Inače smo stvarno propali narod, propala crkva, propala Hrvatska, nema nas. Draga braćo, vi ste ti koji ste odgovorni za Hrvatsko sutra, za budućnost ovog naroda i naše djece. I ako to nismo svjesni, da smo pozvani biti subjekti, a ne objekti spasenja i vjere,
Ne čeka, pa župnik će, pa papa će, pa pustiti papa, svoj biskup, svoj župnik, svoje, a štaš ti? I ti svoje učini. Inače, ako to ne, onda ispada mi svećenici pričamo, a vi radite svoje. Biskupi kažu nemojte ovo, oni naprave baš obrnuto. Dakle, pitanje vjere. Pa evo, nek nam sveti Antun izmoli tu svetačku hrabrost i želju da budemo sveti. Ne dobri, ne osrednji, ne nisam nikom oteo, nisam ubio, kak mnogi kažu, eto dobar sam. A ne dobar, Bog ne treba dobre, ura idu sveti, ne dobri. Sveti Antun je bio svet. Sveti Franjo, sveta Klara i toliki sveci, budimo i ja i ti sveti, odlučimo se za svetost i živimo svetost, jer samo tako ćemo doći u raj. I samo tako će ovaj narod imati i sutra i ovdje na zemlji, ali u vječnosti budućnost u Kraljevstvu Božjem. Daj Bože da to spoznate, da se odvažite to shvatiti, prihvatiti, povjerovati i tako živjeti. Dragi slušatelji, vi ste uz program Radio Postaje Mir Međugorje, emisija Agape. Čuli smo velečasnog Sinišu Paušića, sad ćemo čuti i jedan glazbeni broj. A onda ćemo u drugom dijelu emisije poslušati što nam to govori ovaj svećenik, kako upoznati Boga, Boga slušati i njemu služiti. Ostanite i... Poštovani slušatelji, ovo je program Radio Postaje Mir Međugorje, pratite emisiju Agape.
slušamo velečasnog Sinišu Paušića, pa poslušajmo što je još poručio nama, to znači svima koji slušaju. Vidite, nama propovjednicima, mislim da nema težega dana i blagdana za govoriti, jer doista danas kada treba govoriti o Bogu kakav je On u sebi, onda je to puno teže od onoga kad govorimo o Bogu kakav je On za nas i prema nama. Kažu veliki sveti Augustin, on je o svemu mislio i o svemu pisao, kažu da je to bio najveći mislilac kršćanstva i o svemu je pisao i tako se on jednom nakanio pisati o presvetom trojstvu. I nešto mu nije išlo, nije znao ni kud bi, ni kako bi. I jedne noći on usnu san i kaže, šeta se nekakvom plažom, dugačkom, velikom. I neki dječak sretne ga i on se nešto igra, pa ga pita, šta radiš, sinko? A on kaže, uzeo školjku, onu jednu, pa napravio malu rupicu u pjesku i kaže, pa evo preljevam ovo more u ovu rupicu. I kaže njemu sveti Augustin, pa kaže, nećeš to nikad uspjet. I kad je to rekao, shvatio je da je zapravo u istoj poziciji on koji pokušava izreći o tajstvo presvetog trojstva i staviti u male, uske, ograničene ljudske okvire našeg razuma i naše ljudske egzistencije. Jedan drugi opet rekao da govoriti o presvetom trojstvu znači kao da pokušavamo neku, recimo, Beethovenovu simfoniju odsvirati na guslama. Pa ipak, mi možemo misliti, mi možemo govoriti o Bogu, a nas su na teologiji učili kada govorimo o Bogu, o presvetom trojstvu, onda je to ono što mi znamo i govorimo uvijek više nije nego jest. Jer je to uvijek samo mali dio, samo ono što nam je Bog objavio o sebi i što mi možemo svojim ljudskim razumom dokučiti. Pa evo, upravo zato govorim ove neke relacije i kontekst naše današnje svetkovine, ali i našeg promišljanja. Bog se objavljuje čovjeku. Ono što mi danas slavimo jest Bog koji nije negdje daleko na nebu, kad gledamo povijest spasenja, nego Boga, kako smo čuli u prvom čitanju, kaže Mojsije, ustane, popne se na Sinajsko brdo, a kaže Gospodin se spusti. Vidite, Bog koji silazi, Bog koji izlazi čovjeku u susret. I znate, kad gledamo povijest spasenja onako u cijeloj njezinoj protežitosti, onda vidimo Stari zavjet i vrijeme Boga Oca. Onda imamo ono malo vremena za kojeg sveti Pavao kaže da je to punina vremena. Kada je riječ očeva tijelom postala, kad se Isus Krist utjelovio u krilu presvete Bogorodice u Palestini. I onda, nakon njegova uzašašća, nastavlja se treće vrijeme, vrijeme treće božanske osobe, vrijeme Duha Svetoga i vrijeme crkve u kojem se mi danas nalazimo. Pa ipak, kada teologija govori o presvetom trojstvu, onda se to se zove ekonomija spasenja. Kako je Bog to učinio? Zato vidite, mi, vjernici katolici, dok danas slavimo ovu svetkovinu, ponajprije obnavljamo svoju vjeru. Obnavljamo ono u što vjerujemo, ispovijest svoje vjere. I zato je važno da razumijemo svoju vjeru. Kako ću vjerovati ako ne razumijem? I vidite, tu se uvijek dolazimo iznova do odnosa vjere i razuma. Ono što ne razumijem ne mogu vjerovati. Dakle, na neki način razum prethodi vjeri. I zato se vjera rađa po slušanju, po navještaju riječi Božje. I kada vi stari ste to učili dok se nije crkva i vjera reformirala prije 50 godina, onda smo učili u starom katekizmu koji je smisao čovjekova života na zemlji. Kaže da Boga upoznamo, da ga uzljubimo, da mu služimo ovdje na zemlji i tako u nebo dođemo. Vidite, draga braćo, kad mi, kršćani, govorimo o Bogu koji se nama objavio, onda učeći o Bogu ili spoznajući Boga, mi spoznajemo i tko je čovjek. Mi ne možemo sebe misliti, svoj život, ovaj svijet, naše tijelo, našu besmrtnu dušu. Ne možemo je misliti bez Boga. Samo u svjetlu Boga otkrivamo i čovjeka u onom pravom svjetlu kako ga je Bog zamislio.
I zato, evo, valja nam se na početku našeg promišljanja vratiti na početak povijesti ovog svijeta i čovječanstva. Bog je onaj koji je stvoritelj. Znate, jako je poražavajuće kada, evo, mi koji radimo na župama u pastorali, onda kad imaš, recimo, krizmanike, drugi razred srednje, ne bi naučio vjerovanje, ne bi to povezali i shvatili nikako. Bilo bi zanimljivo vidjeti ovdje koliko vas sad, da te neko ustane i kaže, ajde vjerovanje, jel bi ga znao do kraja. Zašto je to važno? Prvo je važno znati to naizust. Kad te neko pita u koga ti vjeruješ, pa kažeš, vjerujem u Boga, koji je otac, koji je svemoguć, koji je stvoritelj, neba i zemlje, evo ga, zašto moramo znati vjerovanje? Dakle, da znam što vjerujem. A onda ulaziti u to tajstvo. Dakle, vraćamo se na početak. Bog je stvoritelj. Bog otac stvara svijet. I kako ga stvara? Sav svijet je stvoren za čovjeka. A Bog čovjeka stvara za sebe. To je jako važno. To vam se zovu temelji kršćanske antropologije. I opet vidite kako je zapravo neodvojivo govor o Bogu od govora o čovjeku. Teologija i antropologija. Govor o Bogu i o čovjeku. Kako ćemo znati tko je čovjek ako ne znamo tko je Bog? Zato vidite, dakle, Bog stvara čovjeka za sebe. I na početku dolazi do kratkog spoja ili tiga kuršlusa, kako bi mi rekli. Dakle, što se dogodilo? Bog stvara čovjeka na svoju sliku, stvara ga kao muško i žensko. Stvara ga, stavlja ga u jedno rajsko stanje. Bilo je sve savršeno. Ni radit nisu morali, ni znojice, ni mučice. Sve je bilo savršeno. Mi to nećemo nikad shvatiti i nikad se više nećemo vratiti ovdje na zemlji u to stanje. To je, kažu, izgubljeni raj. I što se dogodilo? Dakle, kažemo, stvoreni smo na sliku Božju. Što to konkretno znači? Volim nekad pitati ljude te banalne stvari. Ajde, po čemu se ti razlikuješ od svoga pekinezera, maltezera ili nekakve mačketine koju držiš u stanu? I onda oni gledaju, pa imam razum. Pa ima i maca neki razum svoj. Dakle, u kojoj razlika između nas i svega stvorenoga? Prvo, stvoreni smo na sliku Božju, to znači čovjek je sastavljen od smrtnoga tijela i besmrtne duše. To je prvo. U čovjeku je Božji duh. To je prvo. Čovjek je što? Duh, pa duša, pa tijelo. Tijelo je na trećem mjestu. Mi sebe doživljamo ponajprije kroz tijelo, kroz probavni trakt, use, nase i podaze. To je nama glavno. Onda povremeno negdje duša ispliva. A obrnuto je zapravo. Čovjek je živa duša. Tamo kaže u knjizi Postanka, tako postane čovjek živa duša. Dakle, slični Bogu. Čovjek je imao slobodnu volju. Dakle, čovjek je mogao reći Bogu da i Bogu ne. Čovjek je biće ljubavi. Dakle, kaže Sveti Ivan, Bog je ljubav. Ako je Bog ljubav, stvara čovjeka iz ljubavi, stvara ga i za ljubav. I zato vidite, svaki od nas u sebi otkriva taj temeljni, fundamentalni poziv na ljubav. Dakle, stvoreni smo iz ljubavi, stvoreni smo za ljubav i ne možemo se ostvariti kroz samoću, kroz škrtost, zatvorenost, tupost, egoističnost, egocentričnost i tako dalje. Čim se zatvaramo, mi umiremo. Duhovno i uopće psihološki, egzistencijalno, ljudski. Nema čovjek koji nije otvoren za Boga i bližnjega. Nije čovjek, to je karikatura. I što se dogodilo? Dakle, taj čovjek, bogoliko stvorenje, slično Bogu, kaže psalam, za malo manje ga učini od sebe, od Boga. Taj čovjek je pao. U svojoj slobodi prevarila ga je zmija, okrenuo se, prvo Eva zagrizla pa dala Adamu. Adam jadan kad svaća šta se dogodilo, pokrivaju svoju golotinju, ono malo sirotinje, svaćaju da su goli i kaže mu Gospodin, tko ti otkri da si gol? Vidite, i u svijet po grijehu naših praroditelja ulazi smrt. I tamo na početku, dakle još u Edenskome vrtu, kada Bog izriče kaznu ljudima i zmiji, kaže zmiji, neprijateljstvo ja zamećem između tebe i žene, između roda tvoga i roda njezina, on će ti glavu satirati. Tko? Rod njezin, dakle sin njezin, Isus Krist. On će ti glavu satirati, a ti ćeš mu vrebati petu. Peta je dio tijela, tijelo je crkva. Dakle, vidite,
I tu se zapravo otkriva jedan horizont povijesti spasenja. Dakle, čovjek već na početku pada u grijeh, navlači na se smrti na cijelo čovječanstvo. No, Bog ne diže ruke od svog ljubljenog stvorenja čovjeka, nego što? Nagoviješta spasitelja. Navješta spasenje. I to po ženi, koja je presveta Bogorodica, mi to znamo, i po njenom rodu, koji će zapravo biti sin Božji. Vidite, draga braćo, mi ljudi nikad se ne bi mogli dovinuti govoriti ovako o Bogu. Kako bi mi to znali? Pa koji bi čovjek mogao pomisliti da bi Bog mogao postati čovjekom? I mi kršćani tako olako, nekako zdravo za gotovo uzimamo istinu naše vjere, dogmu da je Isus, sin Božji, druga božanska osoba, lišio se svoga božanstva, oplijenio se, učinio se robom i slugom, postao nama, jedan od nas, nama u svemu sličan osim u grijehu. Dakle, to je tajna, odnosno dogma naše vjere. I sad vidite, Bog Otac stvara svijet. On ga stvara, spašava ga po sinu, a sve to čini u Duhu Svetome. Kažemo da je Duh Sveti poljubac oca i sina. On je ljubav oca i sina. On je zajedništvo. On je onaj koji upravlja crkvom. On je onaj koji vodi crkvu, posvećuje. On je onaj u kojemu, čuli smo prošle nedjelje na svetkovinu duhova, bez kojega kršćani ne može reći ni gospodin Isus, osim u Duhu Svetom. Dakle, bez njega smo mi mrtvi. Sjetite se knjige proroka Ezekijela, 37. poglavlje, kaže: sine čovječi, dovede me u jednu dolinu. I kaže, dolina puna suhih kostiju. To je recimo slika aktualna današnja hrvatskog naroda. Vi ste hrpa mrtvog naroda, mi smo mrtav narod, mrtvi smo, suhe kosti. A zašto smo mrtvi? Kaže, prorokuj ovim kostima. I kaže, kad je on počeo prorokovati, govorit Božju riječ, a počeše se kosti šuškati, pa se u meso oblačiti, pa kožom, i kaže, nastade novi narod. E vidite, to je slika. Čovjek bez Boga je mrtav, suhe kosti, ništa. Ali kad čovjek počne slušati riječ Božju, vidite, to čini Duh Sveti, on nas oživljava, on nas uskrišava, on nas čisti od grijeha, on nas oslobađa. U njemu i po njemu smo kršteni. Kaže Isus, tko se ne rodi na novo, od ozgor, iz vode i Duha Svetoga, neće vidjeti kraljevstva Božjega. Draga braćo, mi katolici, nažalost, tako malo znamo o svojoj vjeri. Tako malo razumijemo svoju vjeru. A opet, danas sam bio na jednom kirvaju na drugom kraju Hrvatske, tamo sam isto imao misu, pa onda sjeli mi svećenici za stol i sad se mi pitamo, pa kako taj naš narod to, pa evo imaju vjeronauku župi i sve razrede, pa u školi, pa toliko se toga radi, pa i toliko se u crkvi, pa kako da baš to tako nikako ili slabo ide. Vidite, to ono što sam jučer rekao, ne čini me vjernikom to što idem na misu kao što me ne čini automobilom kad uđem u garažu, nego vjernik je tko? Onaj koji sluša što? Riječ Božju. Ne samo sluša na jedno ušlo, na drugo izišlo, nego aktivno sluša. On sluša i prima riječ Božju. Evo to imamo u prvom čitanju. Mojsije se uspinje na goru Sinaj, uspinje se s pločama i gospodin sklapa po Mojsiju savez sa svojim narodom. U čemu se taj savez sastoji? U 10 Božjih zapovjedi. Mi ni to ne razumijemo. Mi jadni, grešni i grijehom ranjeni ljudi, mi mislimo kad kažemo 10 zapovjedi, to je nekakvi teret kojega je Bog nama navalio, pa se vi snalazite s tim ljudi. Ali vidite, iz tih zapovjedi, iz toga saveza sinajskoga, mi opet vidimo tko je Bog. Od 10 zapovjedi, 3 se odnose na dragog Boga. Ja sam gospodin Bog tvoj, nemaj drugi Bog. Bog je prvi. To je ono što smo jučer čuli, njega ljubi svim. Druga zapovjed, znate, ajmo da čujem. Ne izusti imena kako mi Hrvati tu kršimo i griješimo, ajme. Olako. I treća, kažu, pa eto idem na misu kad stignem, nema tu kad stignem. Pa trudim se, pa nastojim, pa uglavnom. Ma šta uglavnom? Ili idem ili ne. I to je, pazite, to je Božja zapovjed. Nema tu ili ali, samo kad si smrtno bolestan. Sve ostalo je smrtni grijeh.
I što dalje? Sedam zapovjedi se odnose na čovjeka. Dakle, vidite, draga braćo, te Božje zapovjedi o kojima čitamo da je Bog dao po Mojsiju svom izabranom narodu, na brdu Sinaju. Dakle, nije to Bog dao da nas to sapinje u životu. Dao nam je da se spasimo. I ko je Isusov učenik i vjernik? Onaj koji ne zna na pamet te zapovjedi, nego onaj koji živi u skladu s tim zapovjedima. Kad kažemo, svi smo danas u prometu, tko je odgovoran vozač ili sudionik prometa? Pa onaj koji se drži zapovjedi. Ja sam jednom bio mlad, bio sam tad još fratar i vozio sam neku časnu majku, tamo križaricu iz Đakova, bio je Franjevački hod i tamo ima u Budrovcima ona jedna krivina gdje piše 40. A ja bio mlad, ja stisnio 90. A kaže ta časna, Frasiniša, kaže, piše 40, uplašla se majka. E, vidite šta se događa. Dakle, mi kad kršimo Božje zapovjedi, mi sebe dovodimo u opasnost. Ne samo da prestajemo služiti Bogu. Mi sebe, dakle, dovodimo u opasnost da promašimo život. I zato Bog kad se objavljuje, On nam objavljuje ono što je dobro za nas. I pazite taj omjer kako je Bog skroman. Tri zapovjedi prema njemu, sedam prema čovjeku, više nego duplo. I što još ovdje kaže, jako zanimljivo. Kaže, Gospodin se spusti u liku oblaka, a on stade predan i zazva Mojsije. Šta kaže Mojsije? Gospodin, Gospodin. A kaže, Gospodin, pazite koliko je Mojsije bio blizu Bogu. Kaže, Gospodin prođe ispred njega te se javi. E sad pazite kako se predstavlja Bog Mojsiju. Kaže, Gospodin, Gospodin, Bog milosrdan i milostiv, spor na sržbu, bogat ljubavlju i vjernošću. I kaže ovdje, Mojsije s mjesta pade na zemlju i pokloni se. Vidite, zašto imamo u kršćanstvu prvi temeljni stav čovjeka, stvorenja pred stvoriteljem čovjeka, pred Bogom je poklonstvo. Kad bismo mi znali tko sad ovdje se dakle slavi, što je to sveta misa, ma mi se kao nekad prije liturgijske revolucije i reforme, katolici su cijelu misu klečali. To je otajstvo Kalvarije. Sveto, ovo mjesto na kojem stojiš je sveto mjesto, izuj svoju obuću, tamo kaže Bog Mojsiju kod gorućeg grma. Dakle, vidite, naše poklonstvo je ispovijest naše vjere da mi znamo tko je taj Bog. I zato nas današnja svetkovina ponajprije želi podsjetiti tko je Bog i dovesti nas do poklonstva. Pravo slavi Boga samo onaj koji mu se klanja. A klanja se onaj koji zna da je onaj komu se klanja veći od njega, da je on stvoritelj, da je Bog, da ga nadilazi, transcendira. Evo vidite, to je kršćanska vjera. U drugom čitanju, kaže sveti Pavao, to je svršetak poslanice Korinčanima. Vidite, već prva crkva, kada mi kažemo presveto trojstvo, nauku, kako to se zove latinski de trinitatis, o trojstvu. Dakle, prva crkva nije odmah sve znala što mi znamo danas. Recimo, o Duhu Svetom gotovo da ništa nisu znali. Ako ste slušali sada u Vazmenom vremenu, pa tamo kaže kak je Petar nekog krstio, ovi kažu, ni čuli nismo da, pita ih, jeste primili Duha Svetog, kažu, pa ta ni čuli nismo da Duh Sveti postoji. Dakle, mi danas znamo nakon 2000 godina sve, ali oni nisu znali, dakle, ta spoznaja Boga je sazrijevala. Osobito Duha Svetoga. Čak i danas kažu neki teolozi da je Duh Sveti nepoznati Bog. Da smo nekako ga, na neki način ga ne doživljavamo kako treba, a bez njega ne možemo ništa, jer je on ono gorivo, ona ljubav, ono Božje u nama što nas pokreće, što nas čini živima ili mrtvima. Ali već vidimo u prvoj zajednici, dakle, postoji svijest, pa završava svoju poslanicu sveti Pavao, kaže, milost Gospodina Isusa Krista. Dakle, ono što je on učinio za nas, milost njegova, njegova žrtva, njegovo spasenje, njegova ljubav. Kaže, ljubav Boga, misli se na ljubav Boga koji nas je iz ljubavi stvorio, Boga Oca, i zajedništvo Duha Svetog sa svima vama. Evo vidite, ovaj pozdrav je zapravo crkva, majka crkva preuzela na početku liturgije i tak, tim vas riječima svećenik poziva. Milost Gospodina Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetog Duha. Zašto? Mi kad se križamo, mi ispovjedamo na najkraći mogući način svoju vjeru. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Kad ulaziš u crkvu, umočiš u onu vodu svetu i obnavljaš svoj krsni savez, ulaziš u zajedništvo Oca, Sina i Duha Svetoga. Kad započinjemo misu, mi ulazimo u stvarnost Oca, Sina i Duha Svetoga.
Mi ulazimo u Božju stvarnost i zato ovdje kaže u zbornoj molitvi: Bože Oče, poslao si na svijet svog Sina, riječ istine i Duha Posvetitelja, da ljudima objaviš tajnu svog života. E šta kaže? Udijeli nam da ispovjedamo pravu vjeru, priznajemo slavno i vječno trojstvo, te se klanjamo tebi. Vidite, svaka sveta misa trebala bi nas dovesti do poklonstva. Poklonstvo je znak da smo razumjeli s kim imamo posla, s kim se susrećemo. I još nekoliko riječi o današnjem evanđelju. Prije nego što sam krenuo na oltar, jedan gospodin mi kaže: Veličasti, danas je neka tekma. Ja njemu kažem: ja sam jučer govorio o drugoj tekmi koja se događa u Hrvatskoj, koja je puno važnija, a to je tekma za duše naše djece i za duše ovog naroda. Žao mi, jučer sam samo jednu rečenicu zaboravio reći, pa me to peklo cijelu noć, pa moram to danas reći kad sam govorio o političkom stanju. Samo bi dodao da su nas izdali i desni i lijevi, da ne bi bilo sad da sam negdje centriran. Sve je to isto. Vraćamo se na evanđelje. Dakle, razgovor Isus i Nikodem. Nikodem je bio pismoznanac, ugledan Židovi, dolazi Isusu obnoć. Kažu bibličari, kad bi od cijelog evanđelja ostalo samo ovo današnje dvije rečenice, bilo bi to dovoljno da se svi mi spasimo, da shvatimo tko je Bog, da mu povjerujemo i da ta njegova ljubav na nama bude djelatna. Pa ajmo vidjeti šta kaže Isus. Kaže ovo: Bog je tako ljubio svijet. Vidite šta je na početku. U početku bijaše riječ. U početku bijaše, možemo reći, ljubav. Ljubav Božja koja nije ostala samo zadovoljna u presvetom trojstvu. Ljubav koja se imala potrebu očitovati. To je ono kad smo jučer govorili o braku. Pravi brak. Ako u njem ima ljubav, on je plodan. Zašto mi nemamo djece? Zašto pa nemamo ljubavi. Gdje je ljubav, tamo je plodnost. U svakom smislu, i u djeci, i u žrtvi, i u praštanju, i u darivanju, i u služenju, i u umiranju, u čem god hoćeš. Mi smo sterilni jer nam fali ljubavi. Mi smo sebični. Mi ljubav, ono što mi nazivamo ljubavlju, to je čista i to loša ljudska ekonomija. Ja tebi, ti meni. Ja tebe počeškam, ti meni. Šta je to? Ništa. Ja tebi kolač, a ti ćeš meni kupiti ružu. Pa je tako jedno drugo, nadmudruju se 2 mjeseca, 3, i poslije šta ćemo sad? Pa to nije ništa. Pa jasno da nije ništa. Pa nismo životinje. Mi smo živa duša. Zato vidite, čovjek ne može živjeti osim u ljubavi. Evo, kaže dalje Isus: Bog je ljubio svijet i dao Sina svoga jedinorođenca da ne propadne ni jedan, da ni jedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. I sad smo došli još do jedne ključne teme koju danas moramo spomenuti, a tiče se i svetog Antuna i sviju nas. To je naša vjera. Vidite, ja vama mogu ovako pričati, kao što je sveti Antun pričao, u to doba nije bilo sata, nije bilo mikrofona, pa je to trajalo dok sunce nije zašlo. Ali što vrijedi govoriti? Pa ja mogu ovdje za minutu završiti propovijed, da se vi svi shvatite to, povjerujete i dođete u raj ako hoćete. Ali ja mogu 2 sata ovdje da me infarkt udari od tumačenja i vi svi odete kući i ništa. Prije 2 tjedna u mojoj župi imao sam takvu neku strašnu propovijed, rekao sam jučer da sam se sam razbolio od te propovijedi. I jedan moj prijatelj, poslao sam mu to kao video, taj audio zapis, i on mi kaže: stvarno je to ono. Kaže, samo su 2 opcije kod takve propovijedi. Kaže, prva je da se naljute na tebe, a druga da povjeruju. Ja kaj, ma neće biti ni jedna ni druga. Odnosno, prvo će biti, a drugo nikako. Ima 3. opcija. Pa kaže, koja može biti 3? Preko da se niš ne promijeni. Ništa, katolici su tako otporni. To vam je ko kad zlatice ovo sad špricamo po krumu. Ništa to. Što ti više špricaš, one bolje, još su one hibridne. Ono bude ko šakat zlatice. Tako i vaša mlakost. Vi to sve slušate, lijevo, super, galam i viče. Kaže, pater, nemoj galamit, kao pokidač mu te zvučnike, tek je investirao u to. Ja nekako sve da vas malo trgnem. Dakle, vidite, draga braćo, nije dovoljno samo slušati, nego vjerovati. Vjera nas spašava. Vjera je što? Bog nam govori, a vjera je moj odgovor. Ako se Bog objavio, što je naš kršćanski život? Odgovor na to. Kažu ljudi, ja vjerujem u Boga i živim kao da ga ne poznam. Kaže, pa i vrag, i đavo vjeruje, kaže sveti Pavo, da Bog postoji i dršće. Đavo bar dršće, mi ni ne dršćemo. Mi dalje po svom, u propast.
Zato, evo, današnja svetkovina podsjeća što? Bog nas je ljubio, Bog nas ljubi, Bog je poslao sina svoga i šalje ga i u ovoj svetoj misiji. Zašto? Da nijedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. I drugo, zašto je Isus došao na ovaj svijet? Kaže, nije došao na ovaj svijet da ga sudi. Draga braćo, kad bi Bog nas sudio počevši od mene, ma ne bi se ni rodio. Nijedan ne bi živ ošao iz ovog dvorišta da Bog sad nam presudi nako kak smo zaslužili. Niko, svi bi pali mrtvi kone kosti. Zato to nije pretjerivanje. Bog nije došao da sudi, nego da nas ljubi i da nas svojom ljubavlju pozove da iskusimo tu ljubav. Jer pazite, čovjek ne trpi autoritet, čovjek ne želi biti poslušan, čovjek razumije samo jezik ljubavi. I zato Bog koji je ljubav stvara čovjeka za ljubav i samo ljubavlju možeš nekome biti autoritet. I samo onaj koji ljubi Boga shvatit će ovo što govorim. Šta vama znači što je svećenik završio teologiju, što je on zaređen službom i što u njem Duh Sveti govori, što to vas ništa ne zanima. I ništa vas se ne tiče. Ali ako osjetite da neko ko vam govori da te ljubi, pa onda ćeš nekako iz ljubavi, zbog te ljubavi kojom te ljubi, onda ćeš to, dakle, prihvatiti. Sjećam se kad sam jednom bio, evo bit ću malo osoban, kad sam bio u novicijatu, to vam je ono godinu dana zatvoren kao fratar prije zavjeta, i onda sam imao jedno 100 kila, 30 manje nego sada. Jedan moj prijatelj se jako trudio i on je htio da ja malo smršavim i on je išao trčat sa mnom, a meni se nije išlo. Ali on ide svaki dan, pa meni bilo neugodno, pa idem zbog njega. I on trči zbog mene, ja zbog njega. I ja skinio kile. Dakle, to je ljubav. Banalno. Tako je u braku. Muž zbog žene, žena zbog muža. Mi svećenici zbog vas, vi zbog nas. Vidite, to je ta jedna kibernetika, duhovna i božanska. Bog nas ljubi i želi nas tom ljubavlju zaraziti, pokrenuti, motivirati i onda uvući u taj dinamizam ljubavi i spasenja svoga. I zato zaključuje današnje evanđelje, kaže, ipak ću ja se primati, ne kaže pater, šta hoće, ja spodera svoj glas, kaže, tko vjeruje u njega, pa ovo je puno bolje, tko vjeruje u njega ne osuđuje se, pazite ovo, tko vjeruje u njega ne osuđuje se, nema osude za one koji vjeruju. Jel vi vjerujete? Što ćete reći da? A sigurno ste svi, pola vas danas bilo u trgovini. Vjerujemo mi Hrvati, kako sigurno vas je pola još možda malo i podvorištu travu pokosilo, išli prat aute dečki, išli malo koje kuda. Dakle, tko vjeruje ne osuđuje se, a tko ne vjeruje već je osuđen. Vidite, to je ono gdje se mi sad možemo prepoznati kao narod. Mi smo kao osuđeni. A zašto? Ne zato što bi Bog to htio, nego jer mi ne vjerujemo. Mi možemo ići na misu, i na molitvenu zajednicu, i na 13. utoraka, i na trodnevnicu, i na Svetog Antu, a mi se ne mijenjamo. Mi obavimo svoje i najbolji su mi na taj dan kad bude Sveti Antun, pa kad ispovjedamo, kaže, veličasni, uredno se ispovjedam svake godine na Svetog Antuna. To uopće nije uredno. To nije ništa. Sramite se. Pa kako ja sam Svetom Antunu zavjetom? Pa to ti nije ništa, moraš se ispovjeti za Uskrs i Božić i Veliku Gospu i svi svete, pa i za Svetog Antuna, da bi to bilo uredno. Na Svetog Antuna to ti ništa ne znači. Pa ja sam zavjetovao, pa nek si, zavjetuj se Bogu, a ne Antunu. Dakle, vidite kako ljudi često mogu sve obaviti, ali krivo. Pa evo, neka nam današnja svetkovina bude prilika da se sjetimo tko je taj Bog u kojeg vjerujemo. Da se ispitamo, evo svaki od vas nek se odgovori na pitanje, jel znaš vjerovanje na pamet? Evo, probajte sad kad krenete poslije mise kući sam u tišini u autu, gdje već, aj kreni vjerovanje moliti. I onda, pravi, aj probaj ono nicejsko-carigradsko koje ćemo moliti sad nakon propovjedi ovdje u crkvi. Znate, imam iskustvo kao svećenik, mi to molimo dok smo svi na hrpi. Kad ostaneš sam, juj, ne znam. Pa i ja nekad zapiletem se, ako ne pazim budno šta govorim, za čas ode iz apostolskog, odnosno iz nicejsko-carigradskog u apostolskog. Dakle, moramo znati svoje vjerovanje. Drugo, moramo ga razumjeti. I treće, to vjerovati. Šta vredi što znam na broja 10 zapovjedi i vjerovanje, ako ja to stvarno ne vjerujem. I ne živim po tome. Pa evo, neka Gospodin po zagovoru Svetog Antuna svima nama izmoli vjeru kako je imao Sveti Antun. Da budemo ljudi vjere. Da budemo ljudi posluha. Vjeruje onaj koji sluša. Vjeruje onaj koji ima povjerenja u Boga. I u njemu se onda Duh Sveti nastani i u njemu Duh Sveti djeluje i donosi plodove. Evo, draga braćo, nema ništa ljepše šta bi vam mogao poželjeti i što uopće bi svećenik mogao očekivati od naroda kojim govori, nego da donosite plodove.
kraljevstva Božjega, da donosite plodove obraćenja, da ovo sve što sam vam sad govorio, makar se možda i činilo apstraktno i površno i makar je to bilo poput guslanja Beethovenove simfonije, i doista jest tako, ali eto to što možemo i to malo da te dotakne, da ne odeš nepromijenjen, da ne odeš nespašen, da ne budeš Hrvat katolik i završiš u paklu, a išao na misu, išao Svetom Antunu, nego doista da ta naša vjera nam bude na spasenje. Vjera kao posluh. Dakle, Bog govori, ja odgovaram. Govori, Gospodine, sluga tvoj sluša. Ti imaš riječi života vječnoga. Sjetimo se što je, kad su Isus govorio o Euharistiji, 6. poglavlje Ivanovo evanđelje, i kaže, počeše ljudi mrmljati, teška je to besjeda, ko to može slušati? A Isus kaže, ajte, i kaže, počeše odlaziti. A Isus, vidješi da odlaze mnogi od njega, kaže učenicima, se okrene, kaže da ne kanite i vi možda otići. Kao da im kaže, ma idite ako hoćete i vi, ali ovo je ovako ili nikako. I onda naš sveti Pero kaže, pa Gospodine, kome da idemo? Ti jedini imaš riječi života vječnoga. Evo vidite, sveti Petar je ispovjedao pravu vjeru. I mi danas ispovjedamo vjeru crkve, vjeru apostola, svetu katoličku vjeru. I to je svetinja. I nemojte, evo, ne bi sad više završit ću, opet ću sam danas biti nijansu kraći. Dakle, čuvajmo svoju vjeru, ponosimo se svojom vjerom, prepoznajmo svoju vjeru kao blago, ne dopustimo da nam mediji i đavao i društvo i svijet ogađuju i zagađuju našu vjeru. Ne dopustimo đavlu da koristi naša usta, da gadimo Boga, da gadimo svetinje, da gazimo crkvu, da pljujemo po svećenicima, da pljujemo po svojim svetinjama, po svojoj besmrtnoj duši i po svom spase. Ne dajmo se prevesti i zavesti. Eva je, jadna sirota, nastradala. Zašto? Ušla je u dijalog sa zmijom. Pa učimo od naše pramajke. Dakle, s đavlom nema razgovora. Sjetite se Isusa na početku korizme, kad smo slušali onu kušnju. On sa đavlom ne dijalogizira. Na njegovu riječ on samo uzvraća svetim pismom. Evo, kako ćemo mi uzvratiti đavlu kad mi ne znamo svoju vjeru? Pa evo, učimo od svetog Antuna. Rekao sam, on je poznavao sveto pismo naizust. I mogao je onda razumjeti, mogao je vjerovati, mogao je ljubiti, mogao je biti spašen i imati Isusa u naručju. Koga ja i ti držimo u naručju? Nekad nam se činimo da držimo jedni druge, svoju djecu, ali to je sve privid. Držim li Isusa u svom naručju? Evo, on ti se želi darovati u ovoj svetoj misiji. Danas i svakog dana tvog života, on kuca na vrata tvog srca. Pazite kakav je naš Bog. Sve moguće. A tako nemoćan pred tvojom slobodnom voljom, o tom sam na početku govorio. I ona prelijepa slika, starinska, tradicionalna, katolička, Isus kuca na vrata koja nemaju kvaku ili bravu s vanjske strane, koja simboliziraju vrata mog i tvog srca. Pazite, taj veliki, svemogući Bog kojeg ne mogu obuhvatiti ni nebesa nad nebesima, u ovoj misi sada kuca i kaže, ej, Pero, Đuro, Maro, Kato, Ivane, Damire, kako već se ne zovemo, hoćeš li me pustiti? I kaže na drugom mjestu u evanđelju, kaže, ako me pustite, unići ću k vama i večerati s vama i bit ću s vama. Bit ću s vama, Bog Emanuel. Zato neka nam ova misa i svaka sveta misa bude ne samo susret, nego trenutak primanja Boga u svoj život. I što dalje? Ništa manje važno, tog Boga kojeg ćemo ovdje primiti i proslaviti, ponijeti u svoje brakove, u svoje obitelji, na radno mjesto, u školu, u ovu nesretnu i prokletu Hrvatsku, da ozdravi, da oživi, da uskrsnemo na novi život. To je smisao naše vjere, to je smisao ove svete mise, to je smisao ove trodnevnice i štovanja svetog Antuna. Bili bismo licemiri ako bismo se divili, a ostali u svom blatu. Nego, evo, slaveći i promišljajući ove svete tajne naše vjere, uvijek iznova ustati iz svog grijeha na novi život. Na život zajedništva s Bogom, na život ljubavi prema Bogu i, kako smo jučer čuli, prema bližnjemu, sebi na spasenje. Amen. Dragi slušatelji, polako se primičemo kraju našeg zajedničkog ovog tjednog druženja u emisiji Agape. Nadam se da su ovi govori koje smo čuli od velečasnog Siniše Paušića u vama probudili osjećaje, ali i želje da budemo savršeniji, bolji, da promišljamo o sebi, o svojim odnosima, o društvu u kojem živimo, nadasve da promišljamo o tome kako zadobiti vječno spasenje i ne ostati privezan za materijalne zemaljske stvari.
Ja vam želim svako dobro, do idućeg puta upućujem pozdrave urednik i voditelj emisije Fra Mario Knezović. Do slušanja.